Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Počinje Dnevnik. Ostanite s nama, evo što donosimo. U 19 gradova diljem Hrvatske danas je održana javna akcija Sigurnost žena je odgovornost države. Na području Vukovarsko-srijemske županije akcija je organizirana u središtu Vukovara u znak podrške svim ženama koje proživljavaju nasilje. Od vlade je zatraženo konkretno djelovanje. U Palači i Srijem danas su podijeljeni ugovori poduzetnicima koji su ostvarili pravo na potporu u sklopu javnog poziva za dodjelu potpora za razvoj i unapređenje poslovanja gospodarskih subjekata na području Vukovarsko-srijemske županije za 2023. godinu. Pri kraju su obimni radovi na rekonstrukciji prometnice na raskrižju ulica Zvonarska i Nikole Tesle u Vinkovcima. U Vukovaru kreće izgradnja pristupne ceste s parkiralištem na Vučedolu. U organizaciji Hrvatsko-seljačkog prosvjetnog društva Seljačka sloga u Strizivojni je održana 26. žetvena večera. Izabrana je i kraljica žetve Marta Vrtarić iz Vrpolja. Ženske organizacije i inicijative organizirale su danas javnu akciju Sigurnost žena je odgovornost države u 19 gradova u Hrvatskoj. Na području Vukovarsko-srijemske županije akcija je organizirana u središtu Vukovara na Trgu Republike, a održana je u znak podrške svim ženama koje proživljavaju nasilje. Povod, brutalno ubojstvo Nizame Hećimović, koje je još jednom aktualiziralo ozbiljan problem nasilja nad ženama i nefunkcioniranje sustava zaštite. A 10 dana nakon ovog stravičnog višestrukog ubojstva u Gradačcu, Bosna je i sinoć zavijena u crno. I ovoga puta ženi je presudio njezin partner. Ubojstvo se dogodilo u gradu Živinice u Tuzlanskom kantonu. Kako prenose bosansko-hercegovački mediji, muškarac se posvađao s izvanbračnom partnericom nakon njezinog povratka s kćerine svadbe u Njemačkoj. Potom je uzeo pištolj, ubio ženu, a potom presudio i sebi. Pod vedrim nebom Vukovara na trgu ispred gradske vijećnice okupile su se žene svih dobnih skupina sa zahtjevom za većom državnom odgovornošću u zaštiti žena od nasilja. Okupljene građanke nosile su transparent s jasnom porukom: sigurno žena je odgovornost države. Prošle godine je 13 žena ubijeno u Hrvatskoj, što je zaista veliki broj. Od toga 12 žrtva je bila baš naša sugrađanka. I stoga je posebno važno da ovu poruku pošaljemo i iz Vukovara. Nedavno brutalno ubojstvo Nizame Hećimović, koje je potreslo cijelu regiju, postavilo je pitanje kako je moguće da takvi slučajevi i dalje prolaze nekažnjeno. Pokojna Nizama postala je simbolom potrebe za hitnim promjenama u sustavu zaštite žena. No, nažalost, poručeno je s javne akcije, njezin slučaj nije usamljen, te su tisuće žena svakodnevno izložene nasilju, a sustav zaštite često zakazuje, kako u Bosni i Hercegovini, tako i u Hrvatskoj. Obično se događa to da žene se stavljaju, da tako kažem, na nekakav stup srama, da ih se proziva zašto nisu prije reagirale, zašto su prijavile nasilje, zašto su uopće u vezi, da kažem, sa takvim muškarcem i slično. Nikako žrtve ni pod koju cijenu ne treba na taj način prozivati, jer samim tim šaljemo pogrešnu poruku, odnosno doći ćemo do toga da sve manje žena prijavljuje nasilje. Stoga su prosvjednice tražile konkretnu akciju od strane vlasti. Da vlada hitno osnuje radnu skupinu koja će raditi na donošenju zakonskih rješenja za reguliranje femicida. Definiranje femicida kao zasebno kaznenog djela u Kaznenom zakonu. Donošenje zakona koji će regulirati sve oblike nasilja nad ženama i staviti sankcioniranje nasilja nad ženama isključivo u kaznenu sferu, te donošenje nacionalne strategije koja uključuje sve oblike nasilja nad ženama u skladu sa Istanbulskom konvencijom i sa predviđenim sredstvima za provedbu u državnom proračunu. Ova javna akcija u Vukovaru nije samo glas za promjenu, već i podsjetnik na važnost solidarnosti i zajedničkog djelovanja, kako bi se izvršio pritisak na državu da preuzme odgovornost za sigurnost žena. Poruka je ostala jasna. Nasilje nad ženama ne smije se tolerirati, a društvo i država moraju zajedno raditi na stvaranju sigurnijeg okruženja za sve građanke Hrvatske.
Iz policijske uprave Vukovarsko-srijemske izvijestili su o dva slučaja krađe automobila koja su se dogodila u Vinkovcima i Vukovaru. Jučer oko 16 sati u ulici Kralja Zvonimira u Vinkovcima otuđeno je teretno vozilo Renault Master u vlasništvu 61-godišnjaka, a koje je naknadno pronađeno s oštećenjima. Istog dana policijskim službenicima policijske uprave Vukovarsko-srijemske 56-godišnjakinja je prijavila da joj je tijekom jutra sati u Vukovaru, ulici Olajnica, otuđen osobni automobil Citroen C3. Policijski službenici provode kriminalistička istraživanja u cilju pronalaska počinitelja, protiv kojih će nadležnom državnom odvjetništvu podnijeti kaznene prijave. U Velikoj županijskoj vijećnici u Vukovaru podijeljeni su ugovori poduzetnicima koji su ostvarili pravo na potporu u sklopu javnog poziva za dodjelu potpora za razvoj i unapređenje poslovanja gospodarskih subjekata na području Vukovarsko-srijemske županije za 2023. godinu. Pravo na potporu imali su poduzetnici, obrti te ostali subjekti koji se svrstavaju u mikro i male subjekte malog gospodarstva sa sjedištem na području naše županije, poduzetničke potporne institucije, udruge i inovatora, inovatori fizičke osobe s područja županije te udruge koje u svom djelokrugu posla potiču i doprinose razvoju gospodarstva na području Vukovarsko-srijemske županije. Za navedeni javni poziv osigurano je nešto više od 199.000 eura, a potpora je iznosila do 70% opravdanih troškova izvršenog ulaganja. Najmanji iznos financijskih sredstava koji se mogao prijaviti i ugovoriti po pojedinom programu, odnosno projektu, je 700, a najveći 7000 eura. Od 230 pravovaljanih pristiglih zahtjeva, njih 169 ocjenjeno je ispravnim, a nakon postupka bodovanja poslan je prijedlog odluke o raspodjeli financijskih potpora za ukupno 96 prijavitelja. Vukovarsko-srijemski župan Damir Dekanić najavio je da će u rujnu biti otvoren još jedan natječaj, što će biti prilika za one koji u ovom krugu nisu ostvarili pravo na potporu. Obimni radovi na rekonstrukciji prometnice na raskrižju ulica Zvonarska i Nikole Tesle u Vinkovcima pri samom su kraju. Danas je u tijeku bilo asfaltiranje. A dok se mi zadnjih dana žalimo na velike vrućine, cestarima je vrućina svakodnevica. Svake godine ista slika, radovi na sve strane. Promet se zbog tih radova odvija sporije i uz pomoć semafora te ostale prometne signalizacije. Po ovim izrazito visokim ljetnim temperaturama, sudionicima u prometu svaki zastoj zna izazvati dodatnu nervozu. Ponedjeljak je, 36 stupnjeva je u zraku, poštovani gledatelji, a ukoliko ste se našli na prometnici, točnije na raskrižju Nikole Tesle i Zvonarske ulice, onda ste morali biti još dodatno naoružani i strpljenjem, ali i dodatnim oprezom u prometu. Naime, evo, danas se vrše završni radovi ovdje kako bi ove naše prometnice zaista bile u potpunoj funkciji. A vozačima ugodnije voziti, no ne možemo se ne upitati sada dok traju radovi kako se s vrućinom nose radnici na vinkovačkim cestama, čiji je posao trenutno na vrhuncu sezone. I ma koliko se naša ekipa trudila uspostaviti komunikaciju s njima, nismo uspjeli. Ovoga puta nismo zamjerili. Svatko radi svoj posao, mi svoj, a oni svoj. Priznajem, usred užarenog asfalta ne bismo voljeli biti. Saznajemo od radnika koji se nalaze u ovim trenucima iza nas kako je temperatura asfalta u ovim trenucima 150 stupnjeva. Pa evo sad si zbrojite, od ozgor vas grije 36, od ozdol 150 stupnjeva, pa dragi moji, sigurna sam kako ćete danas i sutra u vremenu od 7 do 16 sati imati itekako dodatnog razumijevanja što za ove naše radnike, a naravno evo i što sve za bolje sutra i ljepši nam grad. Jer nisu ovo jedini radovi koji se izvode na području Vinkovaca. Istovremeno se radovi odvijaju na nekoliko lokacija u gradu i sve se mora uskladiti. Zato i iz gradske uprave mole za strpljenje, ali i poštivanje postavljene prometne signalizacije.
Ostajemo oko tema vezanih za cestovnu infrastrukturu. Grad Vukovar kreće s izgradnjom pristupne ceste s parkiralištem na Vučedolu. Prometnica koja će biti pristupna za arheološki park Vučedol te njezin nastavak koji vodi prema naselju bit će izgrađena u duljini od 511 metara. Parkiralište će sadržavati 64 parkirna mjesta, a uz glavnu prometnicu bit će izgrađeno i autobusno ugibalište i stajalište. Danas su potpisani ugovori o izgradnji s izvođačem radova. Javnosti je predstavljen i službeni početak radova na posljednjoj fazi uređenja arheološkog parka Vučedol, inače jednog od kapitalnih projekata koji se provode u Vukovaru. Od kojih očekujemo doista da promijene ne samo vizuru, nego cjelokupni ambijent unutar samog grada Vukovara. I da dodatno privuku turiste u grad, kao što ih primjerice privlači vukovarski vodotoranj, rekao je Penava u oči potpisivanja ugovora s izvođačima radova koji će izgraditi pristupnu cestu i parkirališta za arheološki park Vučedol. Budući da se sam projekt arheološkog parka Vukovara sastoji od nekoliko faza i podfaza, definitivno s ovim potpisivanjem ugovorom krećemo s onim što je zona i odgovornost grada Vukovara, to je izgradnja parkirnih mjesta i ceste na samom lokalitetu. Inače, projekt arheološkog parka provodi se unazad nekoliko godina, zamišljen je kao platforma sustavnih istraživanja arheološkog lokaliteta Vučedol, koja će ovaj lokalitet predstaviti kao arheološko-povijesni, no isto tako i kao turističko-ugostiteljski i sportsko-rekreativni centar. Uz čitav niz pripremnih radnji došli smo danas do potpisivanja prvoga ugovora o radovima. Sam arheološki park će promijeniti ne samo vizuru grada, nego i značaj arheološke struke, ali i značaj naše kulturne baštine koji na ovaj način implementiramo u svakodnevni život. Vrlo skoro odabrat će se i izvođači na radovima na samom arheološkom parku. Muzej Vučedolske kulture, najavila je Hutinec, revitalizirat će postojeći ugostiteljski objekt na samom lokalitetu. Nadalje, izgradit će se muzejski trg sa popratnim sadržajima, rekonstruirati postojeće kućice u naselju i izgraditi još niz planiranih sadržaja. Rekonstruirati Megaron Ljevača Bakra kao najveću pronađenu građevinu na samome lokalitetu i izgraditi planetari na sondi na prostoru Kukuruzišta Štrajm koje smo već istražili u smislu arheologije. I pripremiti, odnosno realizirati mala vučedolska farma. U kapitalne projekte koji se provode u gradu Vukovaru obavezno se uključuje Fond za obnovu i razvoj grada Vukovara, konkretno u projektu izgradnje pristupne ceste i parkirališta vrijednom 1,5 milijuna eura, fond sudjeluje sa 22%. Ovaj projekt financiramo sa 297.000 eura, odlukom upravnog odbora u financijskom planu ove godine. Ranije smo financirali elemente vidljivosti turističkoj zajednici također za ovaj projekt sa 150.000 kuna, tako da evo ja mogu samo čestitati svima na odličnom radu i na želim da što prije ugledamo finalne rezultate toga. Dodajmo i da projekt izgradnje ceste i parkirališta na Vučedolu sa gotovo 760.000 eura sufinanciraju Europski strukturni i investicijski fondovi, a sa 67.000 eura Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije. U konačnici ukupan trošak grada Vukovara uz sva sufinanciranja iznosi nešto manje od 70.000 eura, što je oko 6% vrijednosti cijelog ukupnog projekta. Opisati Slavoniju, a ne spomenuti žitna polja jednako je kao pričati o Jadranu, a ne spomenuti more. Zato i ovdašnji čovjek i žetvi zlatnog zrna uvijek pridaje veliku važnost, pa tako i kruhu, jer kruh je bio i ostao svetinja, a žetva radost. Moto je to i Hrvatskog seljačko-prosvjetnog društva Seljačka sloga Ogranka Strizivojna, koje je u sponzorstvo općine organiziralo 26. žetvenu večeru. Započela je kulturno-umjetnička programom u kojem je prikazan običaj završetka žetve, a izabrana je i kraljica žetve. Ove godine tu titulu ponijela je Marta Vrtarić iz Vrpolja. Svi putevi u Strizivojni ovoga vikenda vodili su prema Domu kulture gdje je održana
žetvena večera. Postala je dio tradicije i malo tko ju je želio propustiti. Glavni moto naše zabave, to jest ove manifestacije, je da je žetvena večera organizacija u spomen dana kada je kruh bio svetinja, a žetva radost. Jer moramo zapamtiti, poštovati i prenijeti to na mlade naraštaje. A učinjeno je to uz prigodnu žetvenu pjesmu i scenski prikaz završetka žetve, vezanjem snopova žita i slaganjem u krstove. Služimo isključivo tradicionalnu večeru koja se služila u vrijeme žetve u Slavoniji, a to je perad. Mi poslužimo pileći paprikaš, pečenje, masnicu. Nađe se na stolu i masno kruha s crvenom paprikom, poslasticom koja se, ma koliko bio sit, uvijek u slast pojede. Ožive se na ovoj večeri slike nekadašnje Slavonije, ali i molitvom zahvali svevišnjem na svakom zrnu, baš onako kao nekada kada se u žetvu išlo u mobu, kada je trajala po nekoliko dana i molitvom se zazivalo lijepo vrijeme da se žito na vrijeme skine s polja. Sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja. Zahvalni za svakodnevni objed u obliku kruha, na daru i blagoslovu života u bogatoj, rodnoj Slavoniji, ovom večerom članovi Hrvatsko-seljačko-prosvjetnog društva Seljačka sloga Ogranka Strizivojna odlučili su prenositi poruku mladim naraštajima kako bi čuvali i promicali tradicijsku kulturu svoga kraja. Red pjesme, red plesa. Veselja nije nedostajalo, ali ni ljepote koju su na pozornici pronijele djevojke, natjecateljice njih šest koje su se borile za titulu kraljice žetve. Ove godine ponijela ju je Marta Brtarić iz Vrpolja. Na glavi imam cup, odnosno djevojačku pletenicu, okićena sam žitom, imamo plećak malih rukava, pregaču, pregačić i rubinu vezenu bijelu. Marta je dugogodišnja članica kulturno-umjetničkog društva i mišljenja je da se ovakvim priredbama u čijem je središtu tradicija može potaknuti mlade da se više aktiviraju, jer tko će sve nastaviti ako neće ovdašnja mladost. Jako je važno, ali sve manje mladih je u ovom. Kako se možda po tebi može potaknuti? Pa evo, možda ovakvim natjecanjima i nagradama. Koje su u obliku cvjetnih aranžmana u znak zahvale što su sudjelovale na izboru dobile i ostale natjecateljice, jer birala se samo kraljica, jedna i jedina, koja nema ni prve ni druge zamjene. Bila je ovo još jedna u nizu, ovoga puta 26. žetvena večera o kojoj će se pričati i koja će se prepričavati i koju su sve ponuđeno lijepom učinili i najbolji hrvatski tamburaši. I bilo je ovo sve u dnevniku. Prije odjave podsjećamo na najvažnije vijesti dana. U 19 gradova diljem Hrvatske danas je održana javna akcija Sigurnost žena je odgovornost države. Na području Vukovarsko-srijemske županije akcija je organizirana u središtu Vukovara u znak podrške svim ženama koje proživljavaju nasilje. Od vlade je zatraženo konkretno djelovanje. U Palači i Srijem danas su podijeljeni ugovori poduzetnicima koji su ostvarili pravo na potporu u sklopu javnog poziva za dodjelu potpora za razvoj i unapređenje poslovanja gospodarskih subjekata na području Vukovarsko-srijemske županije za 2023. godinu. Pri kraju su obimni radovi na rekonstrukciji prometnice na raskrižju ulica Zvonarska i Nikole Tesle u Vinkovcima. U Vukovaru kreće izgradnja pristupne ceste s parkiralištem na Vučedolu. U organizaciji Hrvatsko-seljačkog prosvjetnog društva Seljačka sloga u Strizivojni je održana 26. žetvena večera. Izabrana je i kraljica žetve Marta Vrtarić iz Vrpolja. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.